Bog svima. Ja sam Tomislav Dolušić, kineziolog iz Zagreba. Ja sam osnivač Hard Body Mortal Flow trening sustava, a danas ću vam pokazati jedan flow koji će se sastojati od 4 vježbe. To su vrlo prirodne, lagano izvedljive vježbe koje možete izvoditi bilo gdje, u prirodi, u svojem stanu, u džimu, livadi, plaži, pa krenimo. Sada ću pokazati našu prvu vježbu iz našeg flowa, koja se zove majmun. Radit ćemo imitaciju ove drage životinje na dvije razine, početne i napredne. To je vježba kojom utječemo na cijelo tijelo, u prvom redu na našoj mobilnosti, snazi kora, koordinaciji, fleksibilnosti i ravnoteži. Druga vježba u našem flowu zove se Spider-Man Plank. Radimo za početnike iz pozicije izdržaja na dlanovima, dok za napredne radimo iz pozicije skleka. Treća vježba u našem flowu je još jedna vježba za cijelo tijelo. Nazivamo ju kazačok. Pokazat ćemo naprednu, ali i početnu razinu. Četvrta i završna vježba u našem malom flowu nazivamo reset. To je vježba koju ćemo baciti umjesto pasivnog odmora, dakle kroz fazu aktivnog odmora, refrešit ćemo naš centralni živčani sustav, a pokazat ćemo početnu varijantu majmunsko ljuljanje i naprednu varijantu tzv. Ninja roll. Najveće benefite od prikazanih vježbi dobit ćemo ako ih sve zajedno povežemo u jedan takozvani flow, kao što smo i malo prije pokazali. Kroz taj način vi ćete maksimalno uključiti vlastito tijelo i profunkcionirati u svom tijelu, što je na kraju krajeva i poanta.